Ponekad, moram priznati da svačam igrač, sam sam bio igrač e, i njihovu ljutnju i njihov bijes i osobno evo ni ne zamjeram e, Rebić uopće što me stavio u taj kontekst e, priče toga, iako kažem ni jednom trenutku nisam apsolutno apostrofirao samo njega ili, ili ga proglašao krivicem ovaj, jer Sjetit ću se svoje 2002. i svjetskog prvenstva na, u, u, u Japanu i Koreji gdje je bio rezultat realno ovaj, očajan gdje nas je sve isto tako igralo sve u jednoj utakmici u grupi koju nismo pobijedili i bio sam vjerojatno najadvratniji čovjek u svom životu tada poslije toga svjetskog prvenstva na nažalost ili na sreću patili su samo moji najbliži a, ovaj, a nitko u nekom širem ovaj, e, krugu a što je najgore od svega zapravo ne znam sam li bio ljut zbog tog lošeg rezultata ili zbog toga što ja nisam imao priliku uopće e, doprinijeti zapravo da, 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 da takav rezultat ne bude na kraju znači to je jedna teška e, situacija kojoj Vjerujem da ovim našim dečkima sada nakon svega što smatraju da su imali neku ajmo reći mogućnost da je bilo nešto, nije da smo bili i to je dobro da smo bili u situaciji da se to moglo proći, ko zna opet dokle otić, ovaj u, u, u smislu ovog Europskog prvenstva, tako da taj nakon toga svega i današnje mediji ili bolje rečeno te društvene mreže i takve stvari pomalo su i okrutne prema ovaj, igračima. Vidio sam neki slični situacija koje vjerojatno su doprinjele tome da, da se Rebić osjeća ovaj, na neki način ugroženo i ispali nešto što je ovaj, ispalio. Međutim, bojim se da je samo sebi naškodio i prvenstveno, jer nisu bitni ni ja, ni, ni ti ovi ostali komentatori ili stručnjaci. Nego ovaj, taj njegov odnos prema Daliću ili bolje rečeno ono što se ticalo direktno samoga izbornika, koji po meni, a vjerujem po svima, je i tekako ovaj, držao stranu Rebiću o Evropsko prvenstvo.